Merhamet. Merhamet je ako si u duši dobar, znači merhametli duše, pomaži druge i to je to. Znate li šta znači riječ merhamet? Pa, dobro djelo. A merhamet? Merhamet. Kaže merhametli. Darežljiv, ne znam. Da, da, kao pružene ruke, je li tako? Jeste li čuli za riječ merhamet? Ja. Znate li šta je otprilike? Merhamet je kad je nešto dobrovoljno. Merhamet? A merhamet je dobrotvorna organizacija, kao što je Crveni polumjesec, imamo križ, kako se zove. To su humanitarne organizacije. Jeste li čuli za izraz merhamet? Ja, to je kad je neko dobar, kad nekom nešto dodjeljuješ, tako. Šta bi značilo merhamet? Pa to je kad nešto dobrovoljno se radi. Je li vam poznata riječ merhamet? Merhamet mi je poznata riječ, ima i postoji u našem gradu. Znači, i ono u istinu što se kaže, sama riječ što se kaže merhamet, znači nešto veliko, a to jest merhamet, da, znači narod koji treba da, narod koji šalje za merhamet i narod koji dolazi u merhamet, koji traži od merhameta namirnice i osnovne namirnice u stvari za život. Merhamet? Isto vjera. Nešto vezano je li za vjeru? Jeste, tako. Euzu billahi minash-shaytanir-rajim, bismillahir-rahmanir-rahim. Elhamdulillahi rabbil alamin, salatu wassalamu ala sidna Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in. Draga i poštovana braća, uvažena poštovane i cijenjene sestre, poštovana omladino, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Riječ merhamet se najlakše može prevesti na naš jezik milost, samilost i milosrđe. Sama riječ merhamet u sebi sadrži riječ Er-Rahmanir-Rahim, a mi to svakodnevno kada počinjemo svaki dobar posao učili smo u našim mektebima da trebamo ga počinjati Bismillahir-Rahmanir-Rahim, u ime Allaha, milostivog, samilosnog. Primjer milostivog čovjeka, milostive osobe nam uvijek može poslužiti naš vođa Muhammed sallallahu ta'ala alejhi ve sellem i Allahov poslanik. Naime, Muhammed alejhi selam je uvijek davao prednost druženju sa siromasima. Kada bi vidio da se na jednom mjestu okupila skupina različitih kategorija ljudi, prvo bi prilazio siromasima i sa njima razgovarao. Njih bi uvijek štitio i branio. Pokazivao im je takvu naklonost i prisnost da su zaboravljali na svoje stanje. Zapravo, njegov način života se nije mnogo razlikovao od njihovog, jer je Muhammed a.s. uvijek birao da živi skromno. Često je činio dovu. Allahu moj, poživi me kao siromaha, usmrti me kao siromaha i na sudnjem danu me poživi sa siromasima. Kada ga je Hazretija Iša upitala, o Allahu poslaniče, zbog čega tako dovu činiš? Muhammed a.s. je odgovorio, zato što će oni u džennet ući 40 godina prije bogatih vjernika. O Aisha, voli siromahe i budi bliska s njima, da bi i Allah na sudnjem danu tebe sebi približio. Uvijek se raspitivao za one koji su bili slabi, nemoćni i bez mjesta u društvu. Podmirivao bi njihove potrebe i brinuo za njih. Jedna sirota žena je čistila Mesdžidul Nebevi. Nakon što je Muhammed a.s. nije ugledao jedan dan, upita sahabe za nju. Rekoše mu da je umrla i niko tome nije pridavao veliku pažnju. Muhammed a.s. ih je ukorio što ga nisu obavijestili o tome, otišao na njen mezar, klanjao dva rekjata i proučio dovu. Allahu moj, ovaj mezar napuni nurom. I ja nas, poštovana braćo i sestre, pozivam, posebno u ovom mjesecu, mjesecu Ramazanu, da budemo od onih koji će što više dijeliti i brinuti se za naše siromahe i sama riječ u našem bosanskom jeziku se protkala kroz nas, a to je merhamet, pa budimo posebno merhametli u ovome mjesecu.